Poštovani gledatelji Max Sporta, srdačan pozdrav sa Splitskog Poljuda. Pred nama je posljednja utakmica Hajduka i Šibenika u ovoj sezoni u Supersport HNL-u. Odličan ambijent, prekrasno vrijeme, zaista je lijepo danas biti na Poljudu, uživati u toplom vremenu, u suncu i zaista savršena prilika za pogledati jednu utakmicu koja, unatoč tome što je sve rezultatski riješeno, ipak ima i svoj značaj. Hajduk s jedne strane obranio je titulu naslova u kupu, a s druge strane dolazi Šibenik koji je upravo izgubio u tom finalu kupa prije par dana, ali je također i već ispao iz lige. Idemo mi odraditi i prvi promidžbeni blok. Vraćamo se slikom natrag na Poljud, istrčali su nam na travnjak i igrači Hajduka i Šibenika i bio bi red da pogledamo kako će to izgledati danas na utakmici. Što se tiče Hajduka, trener Ivan Leko dopustio je Danijelu Subašiću da se oprosti danas od nogometa na golu Hajduka. On će zaigrati od prve minute. Tu su još Melja Kušković, Feroj sigur u posljednjoj liniji, Fosati Krovinović, Ben Rao u sredini, Mlakar Brajković na krilima te Livaja u vrhu napada. Pravdu će nam dijeliti jedan mladić iz Pristega, Mateo Erceg. On je glavni sudac ovog dvoboja. Njegova pomoćnica prva je Sanja Rođa Karšića, drugi pomoćnik je Ivan Janić, četvrti sudac, odnosno četvrta sutkinja, Ivana Martinčić, dok su u VAR sobi Mario Zebec i Kruno Šarić. To nam je sudačka postava. S druge strane, Šibenčani se pod vodstvom Damira Čanadija opraštaju od Supersport HNL-a. Đaković na golu, Mesa Đorić Perić u obrani, Kvesić Pržić na stranama, Solno Čanadija u sredini, Hiroš Raj krila i Špeljak bi trebao tu biti najistoreniji igrač u vrhu napada. Šibenčani se dogovaraju za posljednjih 90 minuta ove sezone, a isto će učiniti i Hajdukovci koji će odraditi jedno prigodno fotografiranje. Danijel Subašić, bivši hrvatski reprezentativni vratar, igrač koji je najljepše trenutke karijere proživio u Hajdukovom dresu, danas se oprašta od profesionalnog nogometa i dobio je priliku zaigrati od prve minute. Kako je sam rekao, otišao je na razgovor s trenerom Ivanom Lekom, otišao je na razgovor sa predsjednikom i dogovorio se s njima nakon finala kupa da upravo on može braniti jedan dio ove utakmice kako bi se na najljepši mogući način oprostio od nogometa. Spremamo se za sam početak utakmice. Prvi napad na utakmici imaće Splićani. Čeka se još samo početni zvižduk suca Ercega koji se upravo dogodio. Krenuli smo u posljednjih 90 minuta ove sezone za Hajduk i Šibenik nakon ove utakmice. Ići će nam i ona posljednja s Maksimira između Dinama i Gorice i tu ćemo onda spustiti zastor na Supersport HNL sezonu 2022-23. Sve se zna sada nakon 36, gotovo 36 kola. Dinamo je opet prvak, a Hajduk je opet osvajač kupa. Imaćemo i Superkup, s time ćemo otvoriti iduću sezonu, dakle 15.7. otprilike tada će se zaigrati ta prva utakmica u novoj sezoni. Evo prilike za Splićane, odmara se ubaci lopta u sredinu, prizemno prema Ben Rau, tamo je Brajković na desnoj strani. Araj je kod lopte, Araj je igrač koji je zabio ove sezone na Poljudu. Jedini poljudski susret koji su igrali međusobno Hajduk i Šibenik ove sezone dogodio se početkom kalendarske ove godine. Hajduk je pobjedio s 2:1 preokretom. Đorić je uspio sačuvati loptu kraj Livaje. Soldo. Araj. Kvržić vraća natrag. Tu je Stefan Perić. Imali smo mogućnost da nam ovo posljednje kolo odlučuje o apsolutno svemu. Borilo se za Europu, borilo se za ostanak, ali
kako su se karte posložile u 35. kolu, sve je postalo jasno. Gorica je sačuvala svoj prvoligaški status, a Šibenik ispada, dok se i ta bitka za Europu riješila. Ovdje Livaja može baciti na drugu stranu. Evo prilike i to je gađao Roko Brajković. Na ulasku u treću minutu ostao je jedan igrač Šibenika ležati u vlastitom petercu. Njega je upravo Brajković pogodio loptom. Zaboljelo je Mesu. Ajmo to vidjeti još jednom. Ubacio je Marko Livaja. Ovako iz drugog plana dolazio je Brajković. I pogodio loptom Mesu. Nezgodan udarac u pleksus koji je zabolio. Roko Brajković po prvi puta u svojoj mladoj seniorskoj karijeri kreće od prve minute u Supersport HNL-u. Njegov ukupno peti nastup, ali evo prvi od prve minute. Velika je borba za loptu, Špeljak s Vuškovićem. I Vušković se vratio u prvih 11 Hajduka protiv Slaven Belupa u prošlome kolu. Zaigrao je posljednjih 15 minuta, nakon što neko vrijeme uopće nije bio u kadru. Pet propuštenih utakmica imao je mladi Vušković u nizu. A evo ga sada ponovno u prvih 11. Njegov partner u obrani je Fero. Vraćena lopta Šibenčana u posljednju liniju. U stvari sve bitno što se tiče ova dva protivnika. U njihovom međusobnom srazu dogodilo se prije svega par dana na Riječkoj Rujevici. 2-0 Hajduk je slavio u finalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa i po prvi puta u svojoj povijesti je obranio titulu osvajača Rabuzinova Sunca. Ukupno ga je osvojio 8. puta. A evo Šibeniku na kraju ostaje druga srebrna medalja nakon jedno, hajde malo više od jednog desetljeća. Skupilo se tu godina, sezona 90, kada su Šibenčani igrali finale kupa protiv Hajduka također. Fero kod lopte. Krovinović daje za Sigura. Sigurd spušta natrag prema Fosatiju. Fosati odmah traži naprijed Livaju. Diže se Vušković. Melnjak. Melnjak u sredinu. Na kraju lopta odlazi skroz do Brajkovića. Nema Emira Sahitija. Tu je na zapadnoj tribini. Ozlijedio se u finalu kupa. I nema potrebe forsirati u jednoj ovakoj situaciji koju trenutačno imaju i jedni i drugi, forsirati ozlijeđenog igrača, pa je dobio poštedu za ovaj dvoboj. Mlakar u sredinu gdje je Ben Rau. Marko Livaja se izvukao skroz na lijevo krilo, a lopta je kod Krovinovića. Krovinović odmah prema naprijed. Vušković je došao pred protivnički 16-terac. Vušković na njegovom rubu, na kraju neće uputiti udarac. Prilika Siguru za ubačaj, Sigur točno na glavu šibenskog branića. Ali pokušavaju Šibenčani odmah brzo odgovoriti prema naprijed. Povukao je Špeljak, a od veterana Zorana Kvržića odbila se lopta u aut. Ako je neko naučio kako se osvajaju kupovi, to je upravo Zoran Kvržić. I to kao član kluba na čijem je stadionu igrao ovogodišnje finale kupa u dresu Šibenika, dakle u dresu Rijeke, Kvržić se naosvajao. Pogotovo na njegova zadnja titula koju je osvojio s Rijekom, i to igralo se u Puli protiv Dinama 3-1. Čovjek odluke bio u tom dvoboju pod vodstvom Igora Bišćana, trenutačnog trenera Dinama, a tada Rijeke. Marko Livaja išće prkao je loptu, ali Šibenčani se brane. Čanadžija diže se naprijed visoko i Nikola Đorić posljednji je loptu dirao. Dario Čanadžija, aut za Hajduk.
Sigur vraća natrag loptu u igru. Zovu mladog Hajdukovog igrača sa svih strana. Zove ga kanadska reprezentacija, država njegova rođenja, a zove ga i mlada hrvatska reprezentacija, država njegovog porijekla. Sigurno još jedan dragocjeni dragulj koji bi dobro došao u ovom slučaju izborniku Draganu Skočiću, a u dogledno vrijeme vidjet ćemo naravno kako se bude karijera mladog igrača razvijala. Brajković vraća natrag do Krovinovića. U posljednjoj liniji Fero i Vušković. Ide lopta ponovno prema Siguru na desnu stranu. Sigur i Brajković, vrlo mlada desna strana Hajdukova napada na ovome dvoboju. Livaja, pokušao Livaja podvaliti, nije prošlo. Šibenčani su odbili taj napad. No, lopta ostaje kod bijelih. Melnjak vraća do Vuškovića. Vušković neće dati prema Feru jer je tu blizu bio Špeljak. Pokušava Krovinović atraktivno produžiti naprijed. Nije prošlo. Točnu brojku koliko se gledatelja skupilo na splitskom Poljudu na završetku ove sezone, na posljednjoj ovosezonskoj utakmici, ne znamo. To ćemo znati otprilike u poluvremenu, ali ono što kažu po zadnjim informacijama, brojka je blizu 25.000 gledatelja za oproštaj na ovoj, odnosno od ove sezone u kojoj je osvojen kup, odnosno obranjen naslov pobjednika kupa. Ivan Leko osvajao je s Hajdukom kup kao igrač, sada je doživio i tu privilegiju da to učini i kao trener. Traži Špeljak naprijed loptu, neće mu je dati odmah Čanadžija. Hiroš vraća na natrag do Perića i do posljednjeg igrača Nikole Đorića. Deseta minuta susreta. Za sada imamo onu jednu priliku koju je pokušao pretvoriti u pogodak Brajković, a sada smo vidjeli i Subašića da je i do njega došla lopta. Onako govorio je svojim suigračima u obrani ovaj tjedan tijekom treninga. Nemojte ništa uprskati u ove prve 24 minute, da nemam previše posla. Naravno u šali. Marko Livaja je tu bio kod lopte, iznudili su Splićani, udarac iz kuta. Uzeo je loptu Jasin Benrau. Benrau na 5 metara. Odbili su to Šibenčani. Evo nove prilike za ubačaj Benraua. Nije prošlo dalje od Kvržića. No, ostao je tu Sigur od traga kako bi sačuvao leđa svojim suigračima. Lopta ide natrag do Danijela Subašića. Ove jeseni napunit će 39 godina Danijel Subašić i rekao je da je vrijeme da objesi kopačke o klin, kako bi rekli često kada se priča o umirovljenju igrača. Krovinović. Ide lopta prema Siguru, nudi mu se Brajković, daće Sigur loptu za Brajkovića. Brajković pokušava proći, no ispriječio mu se Juan Camilo Mesa Antunjez.
tjera svoje suigrače naprijed, Antonio Đaković. Evo, nakon što je branio ove sezone u kupu skroz do finala, Antonio Đaković dobio je priliku i zaključiti ovu sezonu na šibenskom golu. Lovre Rogić je na klupi ostao, vratar koji je veliku većinu sezone iznio na svojim plećima. Aut za Šibenik. Vrlo brzo su Splićani došli do lopte. Vraća se lopta ponovno do Subašića. Svaki njegov kontakt s loptom, publika ispraća pljeskom. Lopta u sredinu ide. Bio to prizaman pas prema Marku Livaji. Nije prošla povratna lopta, a Raj već vuče s druge strane. Uspjeli su se Splićani posložiti u obranu. A ovdje ništa konkretno nije uspio učiniti Marko Soldo, koji završava na travnjaku. 4-3 situacija za Splićane. Evo povratne prema Marku Livaji. Livaja na kraju ostaje bez lopte i bez prilike da uputi udarac prema golu. 100. utakmica Marka Livaje u Hajdukovom dresu. Hvata 20. pogodak ove sezone Marko Livaja, čime bi postao prvi igrač u povijesti splitskog kluba koji je dvije sezone zaredom zabio 20 plus prvoligaških golova. Đorić je tu bio uz Livaju. Soldo je bio ležao na travnjaku nakon što je tu bio u duelu s Benrauom. Ali sudac Mateo Erceg nije svirao prekršaj ni za jedne ni za druge. 15. minuta dvoboja. Aut za Hajduk. Čeka se VAR provjera. Tiha VAR provjera Matea Ercega sa Marijom Zebecom i Krunom Šarićem, koji su u VAR sobi. Provjerava se očito je li bio kazneni udarac na Marku Livaji. Ići će to sudac pogledati na VAR monitor. Razgovaraju tamo kapetan Šibenika Josip Kvesić i Marko Livaja oko toga je li bio kazneni udarac ili ne. A sada gledamo još jednom ovu situaciju. Livaja Đorić. Upravo je Marko Livaja iz kaznenog udarca potvrdio osvajanje Kupa Hrvatske za Hajduk tijekom tjedna protiv istog protivnika na Rujevici. Pokazao je tu sudac odmah da se ustane Marko Livaja, a još uvijek se nije donijela konačna odluka što će na kraju biti. A gledamo i ovu situaciju. Također treba se provjeriti je li u začetku te akcije bio prekršaj na Soldi. Jer ako je, onda ovo kasnije ništa ne vrijedi. To je pravilo. Jer u tom trenutku Šibenik je izgubio loptu, Hajduk je krenuo sa akcijom koja je rezultirala srazom između Đorića i Livaje u 16-tercu. Pune ruke posla za četvrtu sutkinju Ivanu Martinčić, a sudac Mateo Erceg dosudio je prekršaj za Šibenik. Dakle, u začetku te napadačke akcije dogodio se prekršaj, da se izrazim tako, da će na nepropisan način došli su igrači Hajduka do posjeda i to također podlježe VAR provjeri. Imao je 2-1 situaciju sudac Mateo Erceg.
Potrajala je sad ova pauza jedno 3-4 minute. Na kraju ništa od kazanog udarca. S obzirom da je gledao te dvije situacije, onda je logično, prvo je gledao kazneni udarac i da nije bilo prekršaja nad Soldom. Logično je, onda bi vrlo vjerojatno sudac na kraju i odsvirao kazneni udarac za Hajduk. Ide duga lopta prema Harukiju Araju. Izlazi Subašić sa gola, odnosi loptu glavom. I bježi lopta od Araja koju je pokušao išće prkati kraj Darija Melnjaka. Goal out, ispucavanje za Danijela Subašića na početku 19. minute. Spustio se Fossati između sva dva stopera u začetku nove napadačke akcije Hajduka. Melnjak, Krovinović, ponovno Dario Melnjak, nudio mu se Mlakar, na kraju out za Hajduk. Kako rekoše u najavi, Dario Rabuzin Melnjak, igrač koji je donio kup prošle sezone i ove svojim direktnim pogodcima protiv ljutih primorskih rivala Hajduka u finalu, prošle godine protiv Rijeke, ove protiv Šibenika, ali ovdje velika prilika za Mlakara. Na što se sada odvažio? Na loptu u sredinu. Umjesto na udarac Slovenac. U ovakvoj situaciji definitivno se očekivala realizacija, odnosno pokušaj realizacije Slovenca. Evo sada odmah ide njegov pas, okomit prema naprijed. No taj napad su zaustavili Šibenčani. Ostao bez lopte između dvojice Amer Hiroš. Sigur za Fossatija. Araj presjekao ovu loptu. Pokušavaju Šibenčani izaći bez nabijanja, ali nema druge opcije za Haruki Araja. Tu se gradi Špeljak, pokušava se izboriti za loptu, nije prošlo. Krovinović pod pritiskom vrlo iskusnog Zorana Kvržića, uspio je Krovinović sačuvati loptu. Vušković, Fossati, presječen pokušaj dodavanja Marka Fossatija, ali lopta je i dalje za Hajduk. Pitanje je što će biti sa šibenskim kadrom i sa samim trenerom Damirom Čanadijem, s obzirom da on ima klauzulu u ugovoru. Ako se ispadne iz lige, da se automatski taj ugovor raskida. Iako je riječ o višegodišnjem ugovoru. Vrlo vjerojatno, kako to često biva, kada klub napušta najviši rang nogometnog natjecanja, doće do osipanja ekipe. Pitanje je tko će u stvari na kraju ostati, jer Šibenik eto nakon svega par sezona ponovno se vraća u Supersport, prvu nogometnu ligu, kako se naziva od ove sezone. A nogometni klub Rudeš vraća se u Supersport HNL. Dok je hrvatski dragovoljac, na primjer, tu najveći gubitnik posljednje dvije sezone, ispali iz Supersport HNL-a, pa i ove sezone iz Supersport prve nogometne lige. Dakle, u dvije godine hrvatski dragovoljac potonuo od najvišeg ranga do trećeg ranga natjecanja u Hrvatskoj. Pokušao je tu Kvržić gurnuti loptu u sredinu.
Nije prošlo. Prekršaj, slobodni udarac za domaćine. Ali nešto boli Darija Čanadžiju, koji je ostao na travnjaku. Morat će se ukazati pomoć iskusnom veznjaku Šibenika. Prošao je sve i svašta u svojoj karijeri Dario Čanadžija. Ko bi rekao da mu je u stvari tek 29 godina. Osvojio naslov prvaka s Hrvatske s Rijekom. To mu je definitivno najveće ostvarenje u domaćem nogometu. Daniel Subašić broji svoje posljednje minute kao profesionalni nogometaš. Nije imao apsolutno nikakvog posla osim ovog jednog istrčavanja i izbijanja lopte glavom. To je bilo to. Sprema se taj trenutak. Uskoro će zamjena biti spremna. Ivan Lučić bi trebao ući u igru. 24. je minuta. Velika simbolika za Daniela Subašića. Broj 24, naravno. U sjećanju na prerano preminulog i nikad preželjenog Hrvoja Čustića, njegovog prijatelja i suigrača iz zadarskih dana. I naravno, skinut će se dres sa Hrvojevim likom, majica koju je Daniel nosio tijekom svoje karijere. Napravit će mu sada igrači Hajduka i Špalir i ispratiti ga. Kapetanska traka, vraća se Marku Livaji. Proletilo je to brzo. Od 2003. do 2008. nosio je dres Zadra. Prvi puta u Hajduku bio je od 2008. do 2012. U Monaku je osvajao drugu francusku, prvu francusku ligu. Igrao polufinale Lige prvaka. Vratio se 2021. ponovno u Hajduku, kojem će se umiroviti. Naravno, hvala mu za sve što nam je pružio i u dresu Hrvatske nogometne reprezentacije. 44 nastupa, nikad nećemo zaboraviti ona 4-1 esterca koja je skinuo 2018. na svjetskom prvenstvu u Rusiji na putu do osvajanja svjetskog srebra, apsolutno najvećeg uspjeha u povijesti hrvatskog nogometa. Jedna bogata, lijepa, velika karijera u ovom trenutku dolazi kraju. Upravo ovo što kažu, dobri duh i emociju pamtit će zauvijek i sam Daniel Subašić u velikom intervju koji je odradio za HDTV. Intervju koji je dao našem dragom kolegi Igoru Čurkoviću i sam je istaknuo. Sve ovo prođe, bitno je na kraju kakav čovjek budeš nakon svega toga. A kad te ovako isprate na kraju, sve je jasno. I upravo u njegovu čast sad su tribine počele pjevati Tamo gdje sam rođen od Tomislava Ivčića, pjesma s kojom je i dočekan Daniel Subašić na zagrijavanje na ovoj utakmici dok će on odraditi počasni krug na Poljudu. Mi se vraćamo dalje utakmici, 26. minuta je dvoboja. A trenutačno na travnjaku Krovinović pokušava probiti prvu liniju obrane Šibenika. Slobodni udarac za goste iz Šibenika. Na gol se vratio naravno Ivan Lučić. Nominalno prvi vratar Hajduka u posljednje vrijeme, dok se još čeka oporavak Lovre Kalinića, koji je danas sjeo na klupu, no njega se čuva za iduću sezonu kada se u potpunosti zalječi. Dok traje ovaj počasni krug, Subašić je apsolutno zaslužio da se sva svjetla pozornice na kraju ove karijere okrenu prema njemu. U ovome kolu oprostio se od aktivnog igranja i još jedan igrač koji je doprinio uvelike osvajanju srebra u Rusiji 2018. Josip Pivarić odradio je svoju posljednju utakmicu i to u dresu Lokomotive protiv Varaždina. A kad smo kod tih srebrnih, tu nam je naravno Lovre Kalinić koji je na klupi Hajduka.
A ima tu i onih brončanih, to nam je Marko Livaja koji je u Kataru nosio hrvatski reprezentativni dres. Evo počasno mjesto za majicu koju je nosio tijekom karijere. Daniel Subašić ostavio je na poljudskom sjeveru. Nažalost, ova majica podsjećala je i Daniela, ali i sve nas u hrvatskom nogometu na najveću tragediju koja se dogodila otkako je samostalne Hrvatske, a to je definitivno pogibija na nogometnom terenu tada vrlo, vrlo mladog Hrvoja Čustića. Upravo je Daniel Subašić i tada bio suigrač u to doba u dresu Zadra. Ne ponovilo se ni blizu, nikad više. Šibenik plete mrežu oko Lučićeva gola, a Raju bacuje loptu oštru u peterac i preletio je ovaj udarac visoko iznad gola. Nema posla za Lučića, kapetansku vrpcu kod Šibenika nosi Josip Kvesić. Njemu je pripala ta čast da u posljednjoj prvoligaškoj utakmici Šibenika do nekog novog povratka on bude kapetan. I ovo je u stvari prvi konkretni udarac Šibenika na utakmici. 29. minuta je dvoboja. Raj kod lopte, diže to naprijed. Dosta ste već mogli zaključiti da ova utakmica čak ima i više revijalni karakter s obzirom na sva događanja na terenu i s obzirom da je sve apsolutno jasno u Supersport HNL-u za ovu sezonu. Pa mi to naravno ostavlja vremena da kažem kako 15.7. nastavljamo dalje sa Superkupom koji će igrati Dinamo i Hajduk. Dakle, stari novi prvak i stari novi osvajač Kupa. A onda tjedan dana kasnije, 22.7. krećemo s prvim kolom Supersport HNL-a. Lijepa minijatura Perića pod pritiskom najboljeg strijelca HNL-a, Marka Livaje. Šibenčani će imati nešto dužu pauzu, oni neće u polovici sedmog mjeseca igrati još uvijek jer će čekati početak Supersport prve nogometne lige. Tamo u onom najtoplijem dijelu ljeta, u osmom mjesecu, kad su najveće gužve na moru. A Splićane čeka naravno i nova sezona, nova eurosezona u konferencijskoj ligi, igraće Hajduk. 24. srpnja doznaće se protivnik, a 10. kolovoza i 17. kolovoza igraju se utakmice trećeg pretkola konferencijske lige. Inače, zaista svečarska atmosfera danas u Splitu prije početka ove utakmice žarila i palila je na Bini i na jugu. Jasna Zlokić imala je svoj koncert. Mogli su svi ljubitelji bijele boje slikati se sa Rabuzinovim suncem tamo iza poljudskoga juga. Jedna zaista lijepa priredba danas u Splitu, a pljeskom su naravno pozdravljeni u oči početka susreta igrači Jadrana iz Splita, naravno prvaci Hrvatske u vaterpolu koji su eto tek ove sezone osvojili prvu titulu prvaka samostalne Hrvatske. Vjerovali li ne, Jadran je dva put osvajao Ligu prvaka, a prvenstvo Hrvatske nije, ali znamo što smo i tko smo u vaterpolu. S obzirom na cjelokupnu ovu situaciju, oprostit ćete mi tu i tamo koju digresiju i ovo propuštanje spominjanja ruke Marka Livaje. A Daniel Subašić grli se sa svima, kako i ne bi na kraju cijele ove priče.
Bendrau pokušava doći do lopte, htio mu je progurati Brajković. Krovinović i Sigur. Bendrau se okreće, no već je krenuo na njega Marko Soldo. Out za Šibenik. Jasin Bendrau pokazao se pravim dobitkom za Hajduk u ovom zimskom prijelaznom roku. Bile su mnoge obrve podignute kad su on i Anelo stigli u splitski klub. No na kraju evo, upravo Bendrau se pokazao kao pravi zgoditak za Ivana Leku. 33. minuta je dvoboja. 0-0. Ali evo loptu u prostor. No Lučić. Lučić je brži i stiže ispred Špeljaka. Traži se naprijed Melnjak, pokušao Melnjak glavom prenijeti, no tu je samo Araji, napada ga Dario Melnjak. Kvržić spušta loptu samo u sredinu do igrača u bijelim dresovima. Livaja, Livaja, kombinacija Livaja, 1-0 vodi Hajduk. Marko Livaja, kombinacija sa Janom Mlakarom. 100. utakmica za Marka Livaju u dresu Hajduka, začinjena pogotkom. Drugu sezonu u nizu Marko Livaja, najbolji strijelac Supersport HNL-a, prošle sezone 28, ove 20 golova. Vidjeli smo još jednom iz više kuteva, ne jednom nego više navrata, tu kombinaciju Livaje i Mlakara koja je okončana pogotkom za 1-0. Naravno, ako sudac Erceg to potvrdi. Traje VAR provjera, a očito ćemo mi imati sudačke nadoknade u prvom dijelu. Zaleđe! Nema pogotka, ne vrijedi. Navikli ste već posljednjih par godina od kako se primjenjuje VAR u hrvatskom i evropskom nogometu. Sve ove priče o tome koji je pogodak u pitanju i tako dalje i tako bliže padaju u vodu i dalje je 0-0 na semaforu. Ostala je noga. Ostala je noga Marku Livaji. Tako da pogodak ne vrijedi. ...57-43, posjed je na strani Hajduka na ovoj utakmici. Mijenja se strana. Šibenčani pokušavaju odgovoriti. U 16. je Čanadžija. No, Fosati je tu bio kod lopte. Sigur. Prilika za centar šut. Ništa. No, nastavlja se dalje napad Šibenika. Vraćena lopta od traga. No i dalje su tu Šibenčani na rubu protivničke trećine. E sad su već itekako daleko od nje, već su se vratili na svoj dio terena. Thank you.
Lopta prema Špeljaku. Špeljak može promijeniti stranu. Jako puno prostora ima Haruki Araji. Araji može odmah gurnuti u sredinu. To će i učiniti. Ipak prejaka je ta lopta. I ne samo na kraju da nije gol out, nego je Niko Sigur oduzeo ovu loptu. Sačuvao je u terenu. I dobio je veliki pljesak. Ben Rau diže loptu naprijed, ipak za malo prejako prema Janu Mlakaru. U posljednje vrijeme napadački odlično raspoložen Jan Mlakar. Drugi najbolji strijelac Hajduka ove sezone, iza naravno Marka Livaje. Araji natrag u sredinu gdje je Hiroš. Hiroš to šalje sve do Đorića u posljednju liniju. Spustio se Čanadžija, došao po loptu. U ovih posljednjih par minuta Šibenčani su stavili loptu pod svoje. Drže posjed, ali nema tu većih prilika pred golom Ivana Lučića. Soldo. Mesa. Otišao je Čanadžija skroz do out linije. Mesa. Prema Soldića, Nađija ostao tu na ovoj strani. Kvržić. Perić. Araji, pa onda Amir Hiroš. Hiroš prema Čanadžiji, pritišće ga s leđa Filip Krovinović i Krovinović je napravio prekršaj. U prekršajima, mirna, korektna utakmica s obzirom na situaciju i očekivano. Ono što su imali ispucati, momci su ispucali u finalu kupa. Sada jedni i drugi očito žele, što je logično, mirno privesti sezonu kraju. I malo se još nadmetati ovih posljednjih 90 minuta sezone. Za svaki slučaj, Ivan Lučić stavio je jednog igrača u živi zid. Lopta ide na drugu vratnicu. Još uvijek će biti gužva u 16 tercu. Hajduka na kraju blok radi pravovremeno. Previše je tu bilo igrača u 16 tercu da lopta tek tako prođe. Kvržić je u zaleđu. Sanja Rođak Karšić podigla je zastavicu u zrak. I tu je sve vrlo jasno. A gledamo još jednom. Ovo zaleđe Marka Livaje. Odnosno, pardon, to čak nije bio ni Livaja. To je bio Melnjak. Ostaje ležati jedan igrač Šibenika na rubu svog šesterca. To je Đorić. Još jednom vidjeli smo taj start na njega. Očito bolan. Drugi mandat u ovoj sezoni za Damira Čanadija definitivno ne može se reći da je uspješan.
daleko od toga. Doduše, da je Šibenik osigurao ostanak u Supersport HNL-u, drugačije bi mi pričali, jer finale kupa je zaista velik uspjeh i ozbiljan uspjeh doći do same završnice. Naravno, pamte se samo pobjednici, znate kako to ide, ali doći do samoga finala nije mala stvar. No, kako je Šibenik uspio u istome tjednu ispasti iz lige, izgubiti finale kupa i onda još protiv svog krvnika mora odraditi posljednjih 90 minuta od prvoligaškog nogometa. Jednostavno, cijela sezona stala je u tih tjedan dana i ništa nije otišlo na stranu Šibenčana. Araj ima priliku ubaciti, to će i učiniti, točno Lučić u ruke. Još dvije minute regularnog dijela, pa onda još vidjet ćemo koliko će nam sudačke nadoknade pokazati sudac Mateo Erceg. Ide lopta napred prema Livaji. Ide lopta od Livaje u gol aut. Mladići iz nogometnog kluba Solin također su na tribinama Poljuda. A ovdje Perić ima nekakvih problema. Oko je u pitanju. Biće sve u redu sa Stefanom Perićem. Posljednja minuta prvog poluvremena je u tijeku. Još samo ostaje vidjeti kolika će biti sudačka nadoknada. Vušković miran, siguran, kraj Karla Špeljaka. Krovinović za Vuškovića. Nekako cjelokupno ovo posljednje kolo prolazi miroljubivo na svim terenima. Evo, sve tri utakmice, što se rezultata tiče, naravno, da se razumijemo. Što se rezultata tiče, dakle, sve tri utakmice završile su do sadašnje neodlučeno Varaždin Lokomotiva 0-0, Istra Slaven Belupo i Osijek Rijeka 1-1. Evo, i za sada ovdje nitko nije stekao početnu prednost. 4 minute sudačke nadoknade u prvom dijelu. Zabio je taj Hajduk taj jedan gol u 34. minuti koji je poništen zbog zaleđa. Kvržić i Fosati bili su u duelu. Kvržić završio na travnjaku. Nagazio ga je Fosati. Mogu mu se pročitati i Suzana da je odmah se ispričao Kvržiću. Nije tu bilo namjere. Melnjak ispred Araja. Haruki Araj. Šibenski kamikaza. Japanac bespoštedno jede travu Poljuda takvom lakoćom, ima ga na sve strane. A slobodno možemo reći najkonstantniji igrač ove sezone u Šibeniku, svim ovim turbulencijama, razno raznim promjenama uprava, trenera, igrača, brojnih, nešto stvari što uvijek karakterizira klubove koji se bore za ostanak ili u konačnici i ispadnu iz lige. Gurnuta lopta prema Špeljaku. Špeljak pokušao odmah odigrati prema Čanađi. Nije prošlo. Kvržić. Mesa. Kvesić. Ponovno Mesa. Soldo.
I Soldo je uspio proći kraj dvojice. Soldo i dalje, Soldo u 16, Soldo pada. Kažemo sudac Erceg da se odmah digne na noge. Da to neće svirati. Bila je tamo i ona situacija s početka utakmice. 13. 14. minuta se igrala. Kada je prvo završio Soldo na travnjaku, pa onda s kontra strane i Livaja u 16-tercu Šibenika. Kaznenog udaraca nije bilo upravo zato što je bio prekršaj nad Soldom u začetku akcije. Ben Rau pobjegao na trenutak pažnji svojih čuvara, no stigao ga je Soldo. Igrač na posudbi iz Dinama. Udarac iz kuta za Hajduk, Jasin Ben Rau će izvesti ovaj prekid 2-0 što se tiče kornera u korist Splićana. Ben Rau u 5 metara, leti lopta, ali daleko od gola. Jan Mlakar, ništa na kraju cijele priče. Teče nam malo pomalo i posljednja minuta sudačke nadoknade. Kako stvari stoje, napredak ćemo bez pogodaka na Poljudu. Vratit će loptu u igru Đaković. Tjera svoje suigrače da se dignu visoko, neće ići na kratko dodavanje, nego će ispucati loptu daleko od svoga gola. I u ovim trenucima sudac Erceg označio je kraj prvoga poluvremena. Nakon 45 minuta utakmice 36. kola Supersport HNL-a između Hajduka i Šibenika. Pogodaka nema, 0-0. Marko Livaja uspio jednom ugurati loptu u mrežu Šibenika, no taj je pogodak poništen zbog zaleđa. Idemo mi na reklame. Ostalo nam je još samo zaključiti prvo poluvrijeme ove posljednje utakmice za Hajduk i Šibenik ove sezone. Nakon prvih 45 minuta pogodaka na Poljudu nema. Mirna utakmica u svečarskom ambijentu splitskoga Poljuda. I to će nam na kraju sama statistika potvrditi. Dva udarca Hajduka, jedan Šibenika. Nijedan službeno nije u okvir zato što je onaj pogodak Hajduka ranije poništen. 5-1 u prekršajima, dakle to vam sve dovoljno govori kakav susret gledamo. Ali ostanite vi i dalje uz nas, zato jer u nastavku očekujemo i pogotke na Poljudu. Eto toliko što se tiče prvoga poluvremena. Najavljamo se ponovno na početku drugog dijela. Lijepo pozdrav! Poštovani gledatelji Max Sporta, srećan pozdrav još jednom sa splitskoga Poljuda. U iščekivanju smo početka drugog poluvremena utakmice 36. kola Supersport HNL-a između Hajduka i Šibenika. Pred otprilike 25.000 gledatelja, rezultat na poluvremenu je 0-0. Pogodaka dakle još uvijek nema, nadamo se da će ih biti u nastavku. A mi idemo odraditi još jedan promidžbeni blok. Očekujemo i dalje početak drugog poluvremena utakmice 36. kola Supersport HNL-a između Hajduka i Šibenika. U ovim trenucima Šibenčani su istrčali na travnjak. Neće biti zamjena u sastavu Damira Čanadija. Vidjet ćemo što će s druge strane učiniti Ivan Leko i njegov stručni stožer. Hoće li tu biti kakvih promjena? A u međuvremenu diktatori drže koncert ovdje na Poljudu. Dakle, apsolutna zabava i fešta ovdje u Splitu uoči posljednjih 45 minuta ove sezone. Jednu zamjenu obavili su domaćini u prvome poluvremenu i to je bila ona očekivana, najavljena unaprijed.
kada se Daniel Subašić oprostio od aktivnog igranja rogometa, zamijenio ga u 24. minuti Ivan Lučić. Još 45 minuta pa kreće godišnji odmor za dobar dio igrača. A evo nam u ovim trenucima dolaze nam i igrači Hajduka jedan po jedan laganim korakom na travnjak Poljuda, pa ćemo njih prebrojati da vidimo ima li tu kakvih promjena. Neće biti nikakvih promjena ni u sastavu Ivana Leke na početku drugog dijela. Dakle, ponavljam još jednu, imamo onu jednu jedinu koja je odrađena u prvom poluvremenu. Subašić izašao, ušao Lučić. Dario Rabuzin Melnjak donio još jedan kup Hajduku. A inače, evo, podatak Ivan Rabuzin. Inače, čovjek koji je zaslužan što imamo taj prekrasni pehar koji se dodjeljuje pobjedniku Hrvatskog nogometnog kupa. Rođen je u Ključu kod Novog Marofa, a to vam je svega 20 km od Krkanca u blizini Nedeljanca iz kojeg nam dolazi Dario Melnjak. Čekamo početak drugog dijela. Prvi napad u nastavku imat će Šibenčani. Sve je provjerio sudac Mateo Erceg i krećemo s drugim poluvremenom. Još 45 minuta je pred nama, a onda ćemo spustiti zastor na ovu sezonu. Naravno, što se tiče Hajduka i Šibenika, ukupno gledajući Supersport Hrvatsku nogometnu ligu, ostala nam je još jedna utakmica, to je ona između Dinama i Gorice, koja slijedi odmah nakon ovog dvoboja. Duga lopta naprijed, Špeljak u punome trku, ispred njega je Fero. Lučić istrčao na vrijeme s gola. Sigur. U sredinu do Benraua, pa Krovinović i Fossati. Na lijevoj strani je Melnjak, ide lopta samo u ruke Antonija Đakovića. Araj nije uspio provući loptu, ali bit će aut za Šibenčane. Neće to Araj izvesti, ostavit će loptu za Perića. Špeljak u punome trku. Ima Fera kraj sebe, ali nema nikoga u šesnaestericu. Mora pričekati Špeljak. Špeljak ubačaj na drugu stranu. Iz voleja je potegao Josip Kvesić. Prvi udarac u nastavku, 47. minuta. Kvesić potegao iz voleja, ali neprecizno. Nije bilo puno udaraca u prvom poluvremenu, 2-1, kaže službena statistika. Nijedan u okvir gola. Evo što se toga tiče, sad je 2-2. Ali i dalje udaraca u okvir gola službenih nema. Sigur. Prati ga Čanadžija. Fero. Dijagonala Fera. Preletjela je lopta tamo Araja. Benrau. Evo prilike Splićanima za ubačaj, no uspio je Araj blokirati pokušaj ubačaja Darija Melnjaka. Lopta je u 5 metara došla i bit će samo udarac iz kuta. Prvu priliku na utakmici za Hajduk imao je upravo Roko Brajković odmah na samome startu. Na isteku druge, na početku treće minute igre. A evo nas sada i na isteku druge, na početku treće minute drugog poluvremena. Jasin Benrau izveše ovaj udarac iz kuta. Benrau u 5 metara točno u ruke Đakoviću. Nema nikoga na tom dijelu terena, Sigur je spasio da lopta ne izađe u aut. Najviši je Mesa bio u skoku, no i dalje se pokušava razviti ta
hajdučka igra na protivničkoj polovici i na kraju cijele balade aut je za Šibenik. Ugodno društvo naših srebrnih vatrenih. Lovre Kalinić i Daniel Subašić. Njih dvojica uživaju u hladovini dok Ivan Lučić mora odrađivati svoj posao među vratnicama. Ne baš najsigurnija reakcija Fera glavom, ali i ne baš najtočnija, najpreciznija lopta Amera Hiroša prema Araju. Vraća Mesa loptu u igru. Prema Špeljaku. Fero se zalijepio za njega, no uspio to Špeljak gurnuti na kontrastranu prema Araju. Araj pokušao iz prve prema Kvržiću, nije prošlo. Đorić traži Araja. Presječena je ta lopta. Situacija 4-5 koja je okončana time što je lopta kod Mese završila na prsima. No pokušat će Šibenčani nastaviti u tom visokom ritmu. Araj hita punom parom. Araj, povratna lopta, prilika je za Kvržića. Kvržić gađa i hvata loptu u ruke Ivan Lučić. 51. minuta, ovaj udarac vrijedi zapisati čisto iz razloga što on statistički ulazi u kategoriju onih koji idu u okvir gola i to nam je prvi na utakmici. Krovinović, Fosati, natrag do Vuškovića, digao se tu Melnjak visoko, upravo prema njemu ide ova lopta, on zalijepio se Perić uz njega, ali borbeni Melnjak pokušava iznuditi barem kornerno, nije uspio. Đaković je odlučio kratko odigrati ovaj gol out. Hiroš glavom prema Araju. Samo out za Hajduk. Krovinović. Livaja ostavio loptu, tu je već Ben Rau. Ali nije odmah na prvu uspio iskontrolirati posjed. Ništa od ove lopte prema Brajkoviću. Već kreće novi napad Šibenika. Soldo traži rješenje. Čuo je glasne povike svog kapetana Josipa Kvesića. Ali bila je to prejaka lopta za Kvesića. Niko Kristijan sigurno vraća loptu u igru. Podignuta zastavica. Označeno zaleđe Marka Livaje. Podigla je zastavicu prva pomoćna sutkinja Sanja Rođak-Karšić. Pokušavaju Šibenčani kombinirati po toj desnoj strani. I uspjeva tamo se lopta sačuvati u terenu, no ne zadugo i u nogama narančasto crnih. Livaja je podvalio loptu, evo velike prilike za Hajduk koji vodi 1-0. 54. minuta, 1-0, Roko Brajković. Podvaljena lopta za mladog krilnog igrača Hajduka i dobio je ovako za svoj prvi pogodak prigodno pleskanje još.
Idemo to vidjeti još jednom. Ovaj puta ne bi trebalo biti spora oko zaleđa. Livaja za Brajkovića. Evo u posljednjih par kola Marko Livaja udijelio je asistencije dvojici momaka kojima se upisuju prvi pogodci u seniorskoj karijeri. Jedan je Ivan Čubelić u Zagrebu protiv Lokomotive i sada evo Roku Brajkoviću na Poljudu protiv Šibenika 1-0. Na najbolji mogući način iskoristio je priliku od prve minute po prvi puta u svojoj karijeri u Supersport HNL-u Roko Brajković. Kad vam kažu da vrijeme leti, evo vam podataka. Roko Brajković rođen u ljeto 2005. Daniel Subašić je tada već branio za Zadar. Daniel Subašić koji se oprostio u prvom poluvremenu od nogometa. Upravo u tom prokletstvu prolaznoci sva ljepota vremena. Evo Brajkovića ponovo odložio je loptu na stranu. Benrau povratna i ništa na kraju. No ostaje lopta u terenu ili više ipak ne. Tamo bio Mlakar. 10 minuta igre za nama u nastavku. Ostaje 1-0, mogli su Splićani to vrlo brzo i podebljati. Upravo je tamo Brajković pao na rubu šesterca, odigrao za Benraua, pokušao u maniri Zlatana Ibrahimovića pogoditi Marko Livaja. Nema prekršaja, nastavlja se igra dalje. Kvržić za Špeljaka. Otjeran Špeljak skroz do aut linije. Ali točno predaje loptu za Čanadžiju. Kombiniraju Šibenčani, no Špeljak neće uputiti udarac prema Ivanu Lučiću. Mesa, Kvesić, Čanadžija mu je odmah pokušao odigrati, završio je Kvesić na travnjaku, širi ruke prema sucu Ercegu, no neće se oglasiti današnji djelitelj pravde. Još jedna lopta u prostor, Araj, na kraju, umalo autogol. U najboljoj namjeri, Haruki Araj umalo postiže autogol. A znate čime je popločen put do pakla, upravo dobrim namjerama. Izvešće udarac iz kuta, Jasin Benrau. Benrau, preletjela je lopta Đakovića, no iza njegovih leđa bio je Mesa. Pokušavaju nešto kreirati iz kontra napada Šibenčani. Hiroš je pričekao, daje loptu na stranu. Dvojica su igrača u sredini, to su Kvržić i Špeljak. Kvržić, Kvržić poteže, Kvržić pokraj gola. Evo nam, dogledamo još jednom ovu priliku Kvržića, ovaj udarac. Evo nam prilike da se obave dvije zamjene. Izaći će iz igre Dario Melnjak. A umjesto njega ući će u igru još jedan mladi talentirani igrač Hajduka koji nije dobio veliku priliku ove sezone, Elvis Letaj. A s druge strane iz igre će izaći i Luka Vušković. Dok će ovih posljednjih 30 i nešto minuta odraditi Chidozie Collins Avazijem. Avazijem.
su nam dakle dvije zamjene koje je povukao Ivan Leko. Elvis Letaj, 19 godina. Momak koji je ponikao u Hajdukovoj školi, inače rođen u Karlovcu, ali u mladoj reprezentaciji u 21 odabrao je nastupati za Kosovo, za koje još treba upisati nastup. U onim ranijim kategorijama nastupao je za Hrvatsku. Nastavljamo dalje s igrom. Hiroš, prolazi Hiroš, lopta u sredinu, ništa od toga. Očistio je to na kraju Ferro. Čanadžija ponovno diže loptu u srce 16-terca, no ovaj puta je Avazijem tamo u svoj prvoj obrambenoj zadaći u igri od kako je ušao. Evo prilike glavom, udarac na kraju Kvržića koji tu najviše prijeti od bloka, lopta odlazi u korner. Malo prije Kvržić imao također jedan udarac izvan 16-terca i onda je tražio udarac iz kuta, nije ga dobio, sada će ga biti. Čanadžija diže prema Kvržiću na kraju od Avazijema, lopta odlazi u korner. Amir Hiroš izvešće ovaj udarac iz kuta. Kratko do Araja. Araj je to zavrnuo u gužvu tamo. Lopta je došla umalo i u 5 metara Hajduka, no nije uspjela pronaći nikoga u narančasto-crnim dresovima. Ali zato s druge strane hita Brajković u kontru. Brajković pred 16-tercem završava na travnjaku. Ništa. Lopta je samo za Antonija Đakovića, vratara Šibenika. Soldo. Predana lopta Avazijemu koji je vraća skroz do Lučića. Ide naprijed Perić. Perić to zavrće prema Hirošu, no daleko od njega, na kraju lopta završava. 62. minuta je dvoboja. Hajduk vodi 1-0 pogotkom Roka Brajkovića. Sigur. Dugo vuče loptu. Sigur. Tu je sada izbacio iz ravnoteže zbog ovoga pada Mesu. No sve je dobro prošlo. S Mesom koji se vrlo brzo digao na noge. Pokušava Kvržić tu provući loptu kraj Mlakara. Ne ide. Posati na stranu. Tu je Livaja. Livaja podvaljuje prema Mlakaru i Benrau. Evo povratne lopte. Evo udarca koji završava pokraj gola. Od bloka. Marko Livaja. Asistenciju je upisao. Kad mu je pogodak već poništen. U prvom dijelu. Blokiran je bio ovaj udarac Marka Livaje. Još jedan zadatak za Benraua, koji će izvesti korner. Benrau, 5 metara, oštro gol, 2-0. 64. minuta, Jan Mlakar na asistenciju Jasina Benraua. Thank you.
otprilike s 4 metra glavom zabija Jan Mlakar. Ostalo je dovoljno prostora oko Mlakara taman da upiše svoj 11. Supersport HNL pogodak ove sezone. Drugi najbolji strijelac Hajduka ove sezone iza Marka Livaje. A na kraju kako se to sve rasplelo, u završnici ulazi u ovim trenucima i među pet najboljih strijelaca općenito lige. Luka Ivanušec i Ante Erceg zabili su još po 11 pogodaka na tom petom mjestu. Ramon Mjerez i Fran Brodić po jedan više. I onda Matija Frigan i Marko Livaja na vrhu. Krovinović diže loptu prema Brajkoviću, koji će ju stići. Brajković će odmah ubaciti u 5 metara, još jedna opasna situacija. Ništa na kraju, ovaj puta udarac glavom ne ide u okvir gola. Marko Livaja je tu bio na skoku. Taj pogodak Brajkovića za 1-0. Čini se da je bio dovoljni okidač da se šibenska igra počne polagano i raspadati, jer sve lakše dolaze u priliku igrači Hajduka pred golom Đakovića. Mora se ukazati tu pomoć Periću. Stefan Perić diže se lagano na noge, nadamo se da je sve u redu s njime, da će moći nastaviti. Ne bi htjeli da se ozlijedi itko ovako u samoj završnici sezone. To je bio ovaj sraz sa Livajom i da, čini se da je tu došlo do laganog sudara glavama. Mislim, relativan pojam laganog. Marko Livaja dobro je prošao, a Perić će malo izaći sa travnjaka. Čekamo još uvijek kod trenera Šibenika Damira Čanadija da učini koju zamjenu, nikoga nije uveo u igru još. Nastavila se igra dalje. Šibenik u ovim trenucima s igračem manje na travnjaku. Čuvaju Šibenčani loptu dok se ne vrati ponovno Perić u igru. Ali čini se da Perić laganim korakom ide i prema klupi, tako da je upitno koliko on uopće može i hoće li nastaviti. Već tamo na klupi se netko i preslači, tako da bi mogla biti to prva zamjena kod Šibenika. Nažalost, eto, zbog povrede, zbog tog sudara koji je imao Perić s Markom Livajom. Na polovici smo od drugog poluvremena. Hajduk Šibenik 2-0 u drugom dijelu s dva pogotka. Hajduk je stigao do rezultata s kojim je osvojio protiv Šibenika i Supersport Hrvatski nogometni kup prije par dana. Ovdje se Đorić dobro postavio u posljednji trenutak ispred Marka Livaje. Vratit će loptu u igru Letaj. Nije prošla prva lopta Fosatija. Vratit će on to unatrag do Avazijema i Fera. Sigur. Prema Krovinoviću.
u ovim trenucima i dalje Šibenčani si igraće manje i evo prilike u šestestercu gostiju. Livaja ništa na kraju nije uspio s tom povratnom učiniti. Krovinović sigur u 16, kombinacija za Brajkovića koji će to oštro ubaciti, a Mesa izbaciti. Evo, spremna nam je zamjena kod Šibenika. Napokon će u igru moći ući Mislav Matić. Dakle, Stefana Perića više nema na terenu, on je završio sa svojim nastupom, umjesto njega ulazi 33-godišnjak rodom iz Sinja, a profesionalno vezan ugovorom za Šibenik. Izveden je ovaj korner, otišla je lopta tamo u gužvu. Obranili su se Šibenčani, pokušava tu Špeljak nešto učiniti, pobjeći protivničkoj obrani, ali nema prolaska kraj Sigura. Posjed i dalje na strani Hajduka. Ovdje je izletio s gola Đaković. Mesa, manje od 20 minuta, još igre je ostalo, plus sudačka nadoknada. Kvržić, ide lopta na desno gdje je Matić, Araji. Hiroš, zaljulja Okrovinovića, Hiroš predao loptu na stranu, prilika je Kvesiću za ubačaj. Kvesić blokiran u posljednji trenutak. Ali u možda i nove prilike neće ići na ubačaj iz ove pozicije Kvesić, već je tu i Hiroš kod lopte i odlazi lopta na kraju u golaut. Krovinović, Avazijem, ponovno Krovinović, u definitivno jedan mirni period sada ulazimo nakon što se tu dosta kuhalo. U drugom poluvremenu dosta zanimljivije, intenzivnije, s više prilika, s više udaraca prije svega u odnosu na doista mlako prvo poluvrijeme. Što se tiče samih prilika, Sigur, odlična lopta u prostor, Benrau prolazi oko Đakovića, Benrau može dati povratnu, Benrau ide građati, gađa gredu. Jasin Benrau, 73. minuta, nastavljamo dalje s ovim napadom Hajduka. Leta je sačuvao loptu u igri. Krovinović, i Krovinović će potegnuti iz daljine, taj udarac završit će u bloku. Pokušavaju kombinirati u nekoliko dodavanja, Livaja i Benrau. Kao osigurač ostao je tu Avazijem. Ha, iza njega ima još Ivan Lučić. Brajković gura loptu prema Siguru. Sigur će to stići na kraju. Na kraju su se i Šibenčani obranili. Pokušaj brzog izlaska gostiju, vrlo brzo zaustavljen. Sigur,
natrag do Fera. Fero ima još tu mogućnost iskoristiti Lučića. Spremaju se dole zamjene u redovima Šibenika. Ubacit će još tri igrača, Damir Čanadi. I sad bi to mogla biti prilika. Pogledava četvrta sutkinja Ivana Martinčić prema Čanadiju i obavit će se te zamjene dok mi gledamo Benraua, kako je na kraju iz gotovo mrtvog kuta pogodio Gredu. Ivan Dolček, Moses Barnabas i ući će još u igru Josip Baturina. Iz igre izlazi Amir Hiroš. Umjesto njega ulazi Baturina. Tamo će pomoći Sanja Rođak Karšić, Ivan i Martinčić da se obave te zamjene što je moguće brže. Spremni su Špeljak i Soldo izaći iz igre kako bi Barnabas i Dolček ušli. Manje od 15 minuta ostalo je do početka sudačke nadoknade. Gotova je sezona za ove momke koji su napustili Travnjak. A ovaj trojac koji je ušao u igru dobit će priliku, eto, 15 minuta još provesti na terenu prije nego što svi skupa odu na predah do početka priprema za novu sezonu. Araji pokušao proći uz aut liniju. Prošao je, ali mu je lopta prešla granicu igrališta. Letaj vraća natrag do Avazijema. Avazijem će dati Lučiću. Izvukao se skroz desno Krovinović i upravo njemu ide lopta. Krovinović diže to naprijed. Dobar ulazak iz drugoga plana. Benraua! Jasin Benraua, 3-0 vodi Hajduk. 77. minuta. Jednostavna ovako naoko akcija, točna teledirigirana lopta prema Benraua koji zabija. Na kraju lobom savladava protivničkog vratara Jasin Benraua nakon što je svega 4 minute ranije iz jedne teške pozicije pogodio Gredu. Njegov ukupno četvrti pogodak u Supersport HNL-u ove sezone u 17. dvoboju. Spremaju se dole i dvije zamjene sada kod Hajduka u prvoj idućoj prilici. One će se dogoditi. Stefan Simić i Ivan Čubelić trebaju ući u igru, ali pokušavaju Šibenčani barem do počasnog pogotka doći na oproštaju od Supersport HNL-a. Jedan svečarski ambijent, barem sportski gledano, dogodio se već jedno kada su ovi protivnici nalazili u zadnjem kolu, ali o tome ćemo nakon što vidimo tko ulazi, tko izlazi. Fero logično izlazi, ulazi Simić, dakle stoper za stopera. A izaći će i strijelac prvog pogotka, Roko Brajković. Učić Ivan Čubelić, rekoh, evo Marko Livaja asistirao je i jednom i drugom za njihove
HNL prvijence u posljednjih par tjedana. Evo, Brajković je zabio danas. Uglavnom ima jedna poveznica također, zadnje kolo prvog izdanja HNL-a. Splićani su osvojili titulu, teško je govoriti u tim trenucima 92. da se slavilo, ali Hajduk je postao prvim prvakom Hrvatske tada, i to upravo u zadnjem kolu pobjedom nad Šibenikom od 4-1. Šibenik je završio posljednji tu sezonu, ali prve dvije sezone u HNL-u se nije ispadalo zbog tih specifičnih ratnih situacija iz lige. A vjerovali li ne, te prve dvije sezone, tu turbo skraćenu 92. i onu prvu pravu 92-93, na zadnjem mjestu u ligi završio je Šibenik. Na kraju, evo, s ovim ispadanjem iz lige, Šibenčani, odnosno Šibenski klub, postaje jedinstveni rekorder s čak 4 posljednja mjesta u svojoj povijesti u HNL-u. Dakle, ta dva spomenuta ranih 90-ih, sezona 02-03 i evo, točno 20 godina kasnije, 22-23. A evo i treći puta Šibenik će formalno napustiti Supersport HNL ligu. Iako je 4 puta bio, gledajući povijesno, posljednji. Taj neslavni rekord Šibenik je, eto, do ove sezone držao s Hrvatskim Dragovoljcem, koji je prošle sezone upisao svoje treće ispadanje i odmah su Šibenčani ponovno preuzeli taj rekord samostalno u svoje ruke. Dakle, Dragovoljac je ispadao 3 puta do sada. Dragovoljac koji će na kraju završiti u trećoj ligi od iduće sezone. Rudeš nam ulazi i vraća se u Supersport HNL. Dakle, jedan dalmatinski klub napušta najviši rang hrvatskog nogometa. Dolazi nam i jedan zagrebački. Tako da, što se tiče najvišeg ranga hrvatskog nogometa, Dalmacija ponovno ostaje na jednom klubu, na Hajduku. Debelo smo već zagazili u posljednjih 10 minuta ovoga dvoboja, što se regularnog dijela utakmice tiče. Araj, jedna takozvana lopta u bunar prema Lučiću. Krovinović, Čubelić, Sigur, Čubelić pod pritiskom, ostao bez lopte. Evo prilike za Šibenik da se pokuša iskoristiti ta nepostavljenost Hajdukove obrane. Ubacio je Kvesića, izbacio je u korner Čidozija Vazijem. Haruk Jaraj izvešće udarac iz kuta. 6-2 što se tiče kornera na utakmici. Araj. Dugo je letila ova lopta, samo do Avazijema. Prebacio je to Avazijem. Tu je Benraou sačuvao loptu da ne izađe u aut, no Đorić ga je samo sačekao i vratio loptu na trg Šibenčanima. Dolček na posudbi upravo iz Hajduka u Šibeniku. 11 mu je na leđima, a pogodak za 1-1 još prošlog ljeta zabio je u jedinoj utakmici u kojoj je Šibenik ostao ove sezone neporažen protiv Hajduka. 1-1 na Šubičevcu u jednu utakmica koja se pamti kao posljednja Valdasa Dambrauskasa na klupi Hajduka. Čanadžija traži rješenje, tamo širi ruke i upravo lopta ide prema Kvesiću. Kvesić zapeo na prvoj prepreci ispred sebe. Barnabas. Baturina za Araja. Čanadžija. Mesa, pa Kvesić. Mesa, jedan lukav pokušaj Šibenčana koji nije prošao. Naprijed kod Hajduka ostao je samo Marko Livaja.
Ide se nadigravati s Đorićem Livaja i Đorić mu na kraju uzima loptu. No, s druge strane, onda netočan pas prema Barnabasu. Evo prilike Livaji da daje loptu, odnosno da da loptu dalje. Benrau. Ubačaj Benraua. Evo prilike iz voleja. Potegao je iz petnih žila Marko Livaja. Jasin Benraou zabio je na ovoj utakmici. Marko Livaja je tresao mrežu, ali taj pogodak nije vrijedio. Zbog zaleđa, naravno, opravdanog. 10-5 što se tiče udaraca, imali smo 2-1 situaciju na poluvremeno, dakle, podebljalo se to. Ali 3-1 što se tiče udaraca u okvir gola. Lučić je imao zaista jedan lagan zadatak, ta lopta mu u stvari bila dodana u 51. minuti. To je bio općenito prvi udarac u okvir gola na utakmici. A evo, Splićani su imali 3 udarca i sva 3 su završila u mreži Đakovića. Brajković, Mlakar, Benrau za 3-0 Hajduka. Sve ove utakmice u kolu do sada završile su neodlučeno. Varaždin Lokomotiva 0-0, Istra Slaven 1-1, Osijek Rijeka također 1-1. Hajduk Šibenik neće završiti nerješeno, to je gotovo pa sigurno. Ide se lagano ka još jednoj uvjerljivoj pobjedi Hajduka. Nakon demonstracije sile u finalu kupa, evo sada također i u prvenstvu Hajduk dominira protiv Šibenika. S druge strane, treba napomenuti da se i nastavlja taj niz Splićana bez primljenog pogotka. To sad već zaista dosta dugo traje. Posljednja koja je zabila bila je Rijeka 16.4. i to na Rujevici. Dakle, gotovo pa mjesec i pol dana Lučić i u ovo malo vremena danas Subašić nisu primili gol. A tamo još početkom ožujka posljednja na poljudu zabila je Lokomotiva. 4-3 su slavili Lokosi. To je bio onaj period, a vjerovali ne kako se to brzo sve mijenja, to je bio onaj period kada Hajdukova obrana nikako nije mogla sačuvati svoju mrežu netaknutom. Primala je zaista mnogo golova, a onda jednostavno nakon te utakmice s Lokomotivom malo pomalo je to počelo sjedati na svoje, da bi eto od 30. kola pa do danas trajao taj protivnički post kada su u pitanju postignuti pogodci Hajduku. Izašao je Mesa iz igre, odradio je svoje za ovu sezonu, umjesto njega ušao je Doni Grdić. Par minuta za ovoga momka koji je naše gore list, ali stigao iz Australije. Ali će Livaja pokušati proigrati čak dvojicu igrača tamo koji su se zaletavali iza leđa posljednje linije Šibenika, no ipak je to bila malo prejaka lopta. Napadaju Šibenčani, prilika je za ubačaj, no nema prolaska kraj Avazijema. Obranio se Hajduk, traži se naprijed Marko Livaja, došao je do lopte Livaja, kraj Đorića. Još jedan njihov sraz i Đorić na kraju oduzima loptu, no ona odlazi u aut, tako da će se u stvari samo nastaviti napad Hajduka.
Đubelić pokušao kratko odigrati za Benraua, nije prošlo. Pokupio loptu Avazijem. Kako stvari stoje, Marko Livaja za sada ostaje na 19 goditaka i bit će najbolji strjelac Supersport HNL-a, ali nije to uspio, barem u ovom periodu još nam ostaje malo vremena na utakmici, doći do tog posebnog ostvarenja da postane prvi igrač u povijesti kluba koji je dvije sezone zaredom zabio 20 plus zgoditaka. Eto, Mijo Caktaš je nedavno bio najbliže, 2018-19. zabio je 19, a sezonu kasnije, dakle 19-20. zabio je 20 pogodaka. Inače, treba biti pošten i reći da postoji jedan igrač, ujedno i trener u povijesti ovoga kluba koji je uspio postići u dvije sezone 20 plus pogodaka, ali ne u vezanim sezonama. To je rođeni Šibenčan, igrač i trener koji je trenirao i igrao i za Hajduk i za Šibenik. Riječ je o, nažalost, nedavno pokojnom Peri Nadovezi. Da vidimo što će nam reći Ivana Martinčić. 3 minute do kraja sezone za Hajduk i Šibenik. Za 3 minute i službeno će Šibenik otputovati u Supersport prvu nogometnu ligu. Naravno, netko mora ispasti na kraju svake sezone. Ispalo je na kraju da će to biti Šibenik. Kako je izgledalo dobrim dijelom proljeća, činilo se da je ta borba poprilično jednostavna i jednosmjerna i da će Gorica biti ta koja će nastradati. Na kraju prosuti toliku prednost zaista i treba znati. No, s druge strane, također treba reći, nije ovo prvi puta da Šibenik ispada, 3 puta je ispada, odnosno ovo je 3. puta, ali vraćali su se Šibenčani, bili su čak izbacivani u 3. ligu, ali onda mukom teškom uspjeli su preko druge ponovno doći do 1. Sada, eto, ponovno se vraćaju u Supersport prvu nogometnu ligu, odnosno 2. rang hrvatskog nogometnog natjecanja, no borba će trajati. Pitanje je samo kako će izgledati Šibenik na početku 2. dijela sezone. Sigurno slijedi veliki remont našu Bičevcu. A s druge strane, Splićani, eto, završavaju sezonu na identičan način kao i prošle godine s osvojenim kupom. Prošle sezone je to bila velika fešta na Poljudu nakon pobjede nad Rijekom, a ove sezone je to bila velika fešta u Rijeci nakon pobjede nad Šibenikom. I naravno, počelo se pjevati i ovdje na Poljudu da se traži ta titula prvaka Hrvatske koju Hajduk čekao 2005. godine. Trofej je jedan tu, ali svi navijači Hajduka htjeli bi prekinuti tu veliku dominaciju Dinama koja traje od te 2006. godine, koju je samo nakratko prekinula Rijeka u sezoni 16-17. Ali s druge strane, eto, po drugi puta osvaja se kup, odnosno drugi put u nizu. Po prvi puta da su to Splićani uspjeli na taj način povezati. Posljednja je minuta Suračke nadoknade. Barnabas, Kvržić prema naprijed. Uzet će tu loptu Lučić sigurno u ruke. Još jedna čista mreža za Ivana Lučića. Kako stvari stoje, to bi trebalo biti to. Ogrnuo se Hajdukovom zastavom Daniel Subašić. Svi čekaju da još sudac Erceg odsvira kraj ove utakmice. Duga lopta naprijed, tu je Grdić ostao kod nje. 3-0 na kraju, uvjerljiva pobjeda Hajduka. Još svega par sekundi, pa onda možemo očekivati posljednji zvižduk suca Ercega. I to će se upravo dogoditi. Što se Hajduka i Šibenika tiče, sezona 22-23 je gotova. Naravno, veliko zadovoljstvo je kod Splićana, osvojen je kup i na ovako lijep način pred ispunjenim Poljudom je ostvarena pobjeda od 3-0. Za oproštaj od ove sezone. S druge strane, Šibeniku želimo što brže preslagivanje i što brži povratak natrag među 10 naših najboljih klubova. Idemo na reklame. Posljednji pozdravi ove sezone igrača sa sucima i sutkinjama. Međusobni pozdravi.
To bi bilo to što se tiče ove sezone, ostalo mi naravno još statistički zaključiti ovaj dvoboj, ali naravno da je ova utakmica u stvari najviše prošla u imenu ovoga čovjeka, Danijela Subašića, koji se oprostio od profesionalnog igranja nogometom, ali kako stvari stoje, gledat će ga ljudi u Splitu i dalje u kojoj funkciji, to naravno u ovim trenucima ne znamo reći. Ostalo nam je dakle evo te brojke da vidimo ako vas zanimaju, puno više udaraca u odnosu na prošlu sezonu, odnosno na prvo poluvrijeme, a otvoren je istok pa su krenuli lagano i navijači, odnosno oni malo mlađi u ovim trenucima na travnjak kako bi došli do svojih najdražih ljubimaca, najdražih igrača. Eto, to bi bilo sve poštovani gledatelji što se tiče ovog dvoboja. Dok se slavi i fešta i utrčava na travnjak kao što se to činilo jučer i na oproštaju od gradskog vrta, mi vas pozdravljamo do početka iduće sezone. Lijepom pozdrav!